U temi jutra dotičemo se svih aktualnih zbivanja političkih proteklih dana, ali krenut ćemo od protekle noći. S nama je Stipo Mlinarić Ćipe, saborski zastupnik Domovinskog pokreta. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, lijepi pozdrav vama i vašim gledateljima. Niste baš puno spavali s obzirom na to koliko je trajala rasprava? Da, trajala je rasprava dugo u noć. Ja moram reći da sam morao izaći iz sabornice, jer sam išao na jednu emisiju koja počinje u 10 navečer, tako da sam bio do 10 navečer u Saboru. Da, vaše su kolege bile do skoro 3 sata. Raspravljalo se o radu DORH-a. Je li rasprava bila jalova? Dakle, znamo da je inicirala oporba, željelo se doći do nekih zaključaka, može li DORH raditi bolje. Je li se došlo do zaključaka ili se jednostavno okrivila aktualna vlast da se ne radi dobro? Pa većina je, a to mislim na HDZ, SDSS, koji čine većinu i ostale male strančice, su samo uzeli na znanje izvješće DORH-a. Oporba je ukazivala da DORH treba raditi puno bolje, da treba raditi i odupreti se zapravo političkom pritisku kojim su izloženi. To se vidi da mi nemamo ravnateljicu USKOK-a, da je USKOK ispražnjeno mjesto i da se niko neće javiti sustava na to mjesto. Onda znate što su dvije velike stranke i to se naljute i kolege iz trenutne opozicije SDP kad kažem da su zapravo dvije stranke u Hrvatskoj, HDZ i SDP, zapravo devastirale institucije. Kad vi vidite da jedan DORH, to nije napravljeno u 3 godine, u 5 godina, to je u 30 godina napravljeno to, prvo, loše imaju uvjete rada. Ja sam bio u DORH-u Osječkom, gdje ljudi drže predmete po podovima, gdje nemaju sobu za svjedoke da mogu dovesti, znači apsolutno nemaju uvjete za rad. Drugo, jako su male plaće, za tako odgovoran posao jako su male plaće. I treće, pod političkim su pritiskom. Bilo koga ko bude na vlasti, bio SDP, bio HDZ, trenutni Andrej Plenković sada. To se vidi po nizu slučajeva koji se događale od privođenja ministara, neke se privodilo subotom rano ujutro, druge kao potpredsjednika vlade Miloševića, za istu stvar se nije privodilo. Znači da postoje politički pritisci na njih. I jako je teško raditi u takvim uvjetima. Bez novaca, a sa političkim pritiscima, što god napravite, ne valja. Tako da je to zapravo suština cijele politike u ovih 30 godina, da su dvije stranke na vlasti koje se izmjenjuju, HDZ više puta bio na vlasti od SDP-a, ali oba dvije stranke su se trudile da ta neovisna tijela, koja bi trebala biti neovisna tijela, kao što je DORH, USKOK, pa i za sukob interesa. Vidjeli smo i po tome kako idu prema takvim institucijama, pokušavaju devastirati. A jako su složni kad trebaju bilo što izglasati. Naprimjer, SDP i HDZ su bili protiv referendumskih, na primjer, inicijativa. Oni su zabranili, bacili su 400.000 potpisa, rekli da su ljudi nepismeni, ili im nije odgovaralo promjena izbornog zakona ili bilo kakve promjene koje se tražilo preko referenduma da se pokrenu. Tu su oni jako, jako slični i što se najbolje vidi, njihova ta sprega zapravo, to se vidi kod izbora ustavnih sudaca, gdje se uvijek te dvije velike stranke dogovore ko će biti ustavni sudac. Podijelimo, zavisi od umjeru snaga trenutno u Saboru. HDZ će dobiti svojih 8 ustavnih sudaca, SDP 6 i oni se dogovaraju. A zapravo tu devastaciju tih institucija su krivi jedni i drugi. Da, i sama Zlata Hrvoj-Šipek rekla je da nakon ovog mandata se više neće kandidirati, da joj to ne pada na pamet. Što ćemo dobiti sa svim tim? Kaže da USKOK nije trenutno obezglavljen jer imamo vršiteljicu dužnosti, ali je li to rješenje? Vršiteljicu dužnosti koja se čak, niti ona se ne želi prijaviti na natječaj za šeficu USKOK-a. Znači, ova se ne želi javiti ponovno na funkciju, dakle, glavne državne ravnateljice. U USKOK-u isto tako nemamo, ponavlja se natječaj. Kud to sve vodi? Pa vodi, kažem, u daljnju devastaciju sustava. Hrvoj Šipek, gospođi Šipek, ističe mandat u 5. mjesecu. Što ako
izbori budu u četvrtom i sabor se još ne formira, što je vrlo vjerojatno i izgledno, da se neće formirati sabor u petom mjesecu. Njoj izlazi mandat u petom mjesecu, a jučer je rekla da se ne želi kandidirati za drugi mandat. Mi ćemo ostati bez glavne državne odvjetnice, bar sigurno par mjeseci dok se nova većina ne sastavi i dok se ne izabere nova ravnateljica. Da, dobro, možda ćemo onda imati opet intervenciju iz Europske unije kao što smo imali što se Olafa tiče. Da, Olaf radi svoj posao zato što nije pod šapom Andreja Plenkovića, HDZ-a, pa onda mogu i raditi kako treba. Možemo li ići evo na neke konkretne primjere koji se ne istražuju, ne dovode u pitanje. Jedan je plin za cent, kako je to kolokvijalno nazvano, a vidjeli smo da je noćas čak i Miro Bulj poklonio majicu sa tim natpisom plin za cent svima, a ne samo njima, glavno državnoj odvjetnici. Da, vidio sam taj performans, to oni tako uvijek to rade, jer to je zanimljivo i medijima i sve, ali tu je stvarno problem, ali problem je Andrej Plenković. Gdje ga vi novinari na svakoj njegovom pojavljivanju u javnosti pitate što ste napravili, zašto niste smijenili ministra gospodarstva, zašto niste smijenili Barbarića. Kad vam on kaže onako bahato, to ćemo mi odlučiti kad hoćemo, to ćemo mi vidjeti šta hoćemo, on gleda već 4 mjeseca i ništa nije poduzeo, apsolutno, znači nije ljude smijenio koji su direktno odgovorni što je se to dogodilo sa plinskom aferom, a to je ministar gospodarstva i predsjednik HEP-a, gospodin Barbarić. Da, koji ima još jednu otegotnu okolnost, to je kuća koja je sagrađena ilegalno, dakle koju treba rušiti. Rekao je ministar obnove Bačić da ukoliko bude potrebe, da kuća svakako se treba srušiti. Ne zagovaramo naravno ništa ukoliko čovjek ishodi dozvole, to je kako je, ali trenutno dozvola nema. Da, ali to je manji problem kuća, to je stvarno manji problem. Kad bi gledali sve kuće, kad se sjetimo Kuščevića i svega ostalog što su lokalni moćnici. Kad se sjetimo direktora Uljanika kakve vile imaju koje sad iznajmljuju po basnoslovnim cijenama. Točno, to ispadne stvarno kap u moru što se ovih problema tiče koje su puno veće. Kad bi uzmete da je jedan HEP do prije 2 godine poslovao sa milijardama kuna dobiti, a da sad posluje u minusu zapravo, tu se vidi odgovornost gospodina Barbarića i ekipe koja vodi HEP. Da. Tu moramo sad spomenuti nove mjere. Dakle, cijena energenata, cijena struje zadržana je za kućanstva i malo i srednje poduzetništvo. Za velike pak tvrtke formirat će se ukoliko dođe do novih poremećaja, a ne tržištu, tako je barem rečeno iz vlade. Ali opet se zna da će se to lomiti preko leđa HEP-a. Da, opet će se lomiti preko leđa HEP-a, ali bojim se čim prođe izbori da će se to lomiti preko hrvatskih građana. Oni to sad, ove mjere koje je HDZ i Plenkovićeva vlada donijela, to je samo da se drži do izbora, a vjerojatno do 4. mjeseca da te mjere traju, a poslije tih mjera, pa recite mi ko će platiti minus u HEP-u? Pa uvijek će platiti potrošači koji su korisnici. Je li to priprema za privatizaciju HEP-a? Pa ili za privatizaciju HEP-a ako budu smjeli uopće, zavisi i vi novinari postavljate i oporba se tu postavlja, ali pitanje kako bi to ali poslije izbora ništa nije nemoguće da se ide u privatizaciju HEP-a. Ali oni prvo gledaju da probaju dobiti sa takvim populističkim mjerama. Kad pogledate jednu firmu koja je bila zdrava, sad bacate maltene do stečaja, dovodite da bi dobili izbore, jednom riječu. Da, kažu oporba samo kritizira, evo i naše mjere, a nemaju konkretno svoje prijedloge. Imali Domovinski pokret, recimo, prijedloge kakvim bi mjerama vi išli za suzbijanje ove inflacije koja je nakon što je povremeno počela padati, neočekivano opet počela rasti? Da, ali mjere su zakašnjele. Oni što donesu mjere o zamrzavanju proizvoda, vidimo da je on to zakasnio, da je vlada zakasnila sigurno jedno 9 mjeseci. Od prošle godine su počele divljati cijene u proizvoda po dućanima i po svemu što ljudima za njihovu košaricu koju kupuju, se vidjelo da su te cijene podivljale po 20-30%. Zašto nisu u prvom mjesecu ove godine pozvali trgovačke lance i probali sa njima dogovoriti? Ali drugo, cijela stvar je u tome da su niske plaće, da treba ići u rasterećenje plaća.
Pa evo, to samo govori, sad smo spomenuli i DORH i USKOK i unutra ljudi koji rade u sustavu, koji rade, neće. Ja znam da masa ljudi iz ministarstava, od svih ministarstava, da ljudi bježe iz tog sustava, dok je prije 10 godina ko je dobio posao u ministarstvu, bio sretan i ko da je dobio na lotu. A danas ljudi bježe iz tih sustava jer su preniske plaće. Znači, da idete u povećanje plaća, da ljudi mogu kupiti sve što im treba, onda bi mogli i platiti i struju, tamo bila i skuplja, mogli bi je platiti od svoje plaće. Ali, nažalost, s ovakvim niskim plaćama onda imamo ovo što imamo, da naši ljudi mladi bježe nam van, a da mi dovodimo radnu snagu iz Nepala ili iz nekih drugih zemalja za koje njima plaća od 700 eura ili 500 eura znači jako puno, jer u njihovim državama je puno lošiji standard nego kod nas. Da. Kad sad letimo s teme na temu, ali puno je aktualija, radna snaga koju dovodimo u redu je koja, dakle, želi azil u našoj zemlji i želi raditi ovdje, ostati ovdje ili bar privremeno biti tranzitno, ali uredno registriran kod nas i raditi. To je jedan par rukava. Drugi su migranti koji ilegalno prelaze granicu. Što kažete na ove slovenske mjere koje su sad pooštrene, dakle, kontrole na granicama, ne za hrvatske građane i ne za druge građane Europske unije, međutim opet se vozila zaustavljaju i radi se kontrola s obzirom da je izuzetno velika brojka migranata koji prelaze prema slovenskoj granici, kažu Slovenci, svjedočimo i naša kamera bila je jučer u poslijepodnevnim satima, skupine migranata jednostavno su prešle granicu. Točno to, ali to se vidi koliko je krh taj Schengen s kojim se Plenković voli hvaliti, da je to najveći uspjeh. Pa vidjeli smo to u koroni, kako su stavljene granice, kako su granice se vratile, u jednom danu su se vratile, svaka država je stala na svoje granice i kontrolirala kolozivno. Tako će biti i za migrante. Ako se još pojača pritisak migranata, vjerujte mi da će sve ozbiljne države vratiti granične prijelaze i puno čvršće će kontrolirati svoju granicu, jer svako drži do svoje države, bez obzira što ispada ono lijepo je čuti Europa bez granica i sve, ali svako gleda svoju državu. A što se tiče radne snage i Hrvatske, mi nemamo tu uopće politiku da znamo koga dovodimo u državu, kome dajemo radne dozvole, koji su uvjeti dobivanja radne dozvole. Pa vi danas ne možete naručiti dostavu u kuću ako ne znate hrvatski jezik. Pa nemojte mi reći, ja znam mlade dečke i obitelji koji su iselili, nažalost, iz naše Slavonije. Kad dođe u Njemačkoj, mora prvo naučiti njemački jezik, mora znati nešto da bi dobio uopće radnu dozvolu, da bi mogao raditi. Kod nas to dolazi se, dijele se dozvole bez ikakvih uvjeta i bez ičega da znate da ti ljudi koji su došli, da znate ko su, što su, odakle su, da moraju znati hrvatski jezik. Zašto bi neko morao, neka bakica, znati hrvatski jezik da bi se mogla naručiti dostavu u kuću? Engleski jezik, zašto bi to morala znati? Pa valjda radnik koji dolazi traži posao u Hrvatsku morao bar osnove znati hrvatskog jezika da bi radio ovdje. Da, evo imamo slučaj u redakciji Nepalca koji je dostavljao hranu, dogodila se prometna nezgoda gdje je bio kriv, na kraju se ispostavilo da nema vozačku dozvolu, da nema boravišnu dozvolu u Hrvatskoj i slično. Takvih problema puno čujem. Da. Puno čujem od ljudi koji imaju kontakata ili koji su htjeli zaposliti pa su vidjeli da to zapravo nije to dobro. Ali tu je kriva država, država nije postavila pravila koga dovodite od radne snage, koji su uvjeti, što trebaju ispuniti da bi dobili posla u Republici Hrvatskoj. I dogodi se to, evo, da što kažete, ljudi voze po Zagrebu bez vozačke dozvole. Pa šta ako neko se dogodi prometna nesreća, udari dijete ili nešto, što će onda biti? Ko će biti kriv? Ko je odgovoran? Da. Tu se ispostave puno stvari. Imamo još dalje nekoliko pitanja za vas. Jedno je izuzetno opet aktualno. Ispostavilo se da je gospodin Pupovac, gostujući u našem presingu, rekao da nije isključena koalicija Domovinskog pokreta i HDZ-a. Domovinskog pokreta, HDZ-a i SDSS. Uh-huh. Takav film, gospodin. Manjinci, mislim da. Između ostalog je tu i SDSS. Ja vam sad otvoreno kažem i stojim iza svojih riječi. Domovinski pokret je jedina brana koja garantira da SDSS neće biti u sljedećoj vladi, ali niti
niti platforma Možemo. To su dvije stranke koje ne pripadaju ustavnom luku, kako to voli reći gospodin Pupovac. To su dvije stranke koje imaju gazde ili financijere van Republike Hrvatske. Milorad Pupovac slijedi politiku Beograda. On, njemu je gazda Aleksandar Vučić. A za platformu Možemo prije 2,5 godine smo podnijeli kaznenu prijavu, jer oni su bili, znači, jedna udruga koja je prelazila u platformu, u političku stranku, izašla na izbore. Mi smo podnijeli da vidimo ko je financirao to. Odakle su ti novci dolazili izvana, ko su njihovi zapravo gazde, ko ih financira i kakav je to novac s kojim su se oni financirali. Nažalost, u DORH-u nakon 2,5 godine nismo dobili odgovora uopće. Jesu li to provjerili, da su vidjeli odakle su ta sredstva dolazila? Dobro, to je onaj početak naše priče o radu DORH-a. Da. Evo, vidite, podnesete ovo, DORH 2,5 godine ne napravi ništa. I onda doma dođe u Sabor ili juče u emisiju, nebitno, zamjenica i kaže: mi nemamo ljudi, mi nemamo sredstava, mi ne možemo stići na sve koliko prijava, mi ne možemo na to sve stići. Uh-huh. Tako da te spinove, to je zapravo spin, ne bi me čudilo, HDZ-a preko Milorada Pupovca, da u vašoj emisiji on zapravo s tim pokuša naštetiti Domovinskom pokretu, da ćemo mi biti u koaliciji sa SDSS-om. SDSS je nastao od stranke SDS-a koja je napravila pobunu u Republici Hrvatskoj. Recite mi stranka sadašnja Milorada Pupovca i SDSS-a koja je u hrvatskoj vladi, u većini, a ne priznaje hrvatsku državu. A reći ću vam zašto ne priznaje hrvatsku državu. Pa najveća dva praznika Republike Hrvatske, to je 5. i 8. i 18. i 11. To su državni praznici. SDSS ta dva državna praznika ne priznaje. Niti je 5. i 8. u Kninu, negdje imaju dan prije, oni žale zapravo zbog Oluje, niti su 18. i 11. na komemoraciji u Škabrnji ili u Vukovaru, koji je isto državni praznik. Znači, ako vi ne priznajete dva državna praznika i čak šta više radite cirkus i od jednog i od drugoga, 4.8. pravite si negdje na Banovini ili negdje svake godine odaberu drugo mjesto i zapravo govore da je Oluja zločinačka akcija, a 17.11. Milorad Pupovac dolazi u Vukovar bacajući vijenac, ja ne znam kome ni zašto, i to sam rekao prošle godine baš vašoj novinarki u krugu Vukovarske bolnice, što je bacao vijenac, bacao je, više ga neće bacati 17.11. Ako misli da je neko stradao, onda prvo ne kaže ime i prezime, ne kaže kad je stradao, i ako je stvarno neko stradao, mi nemamo problem s tim, dođi tad kad je stradao i bacaj vijenice koliko god hoćeš, ali ne možeš doći dan prije kolone, kad ja znam i svi Vukovarci koji su bili u ratu znamo da nitko nije mogao stradati 17.11. osim hrvatskih branitelja, hrvatskih civila, hrvatskih ranjenika koji su nažalost i stradali ili je ubijeno preko 1000 ljudi na samoj predaji, napadu grada. Prema tome, takve performanse. I onda pričati o takvoj stranci da bi Domovinski pokret trebao ići sa njima u koaliciju, koji ne priznaju zapravo hrvatsku državu. Rekao sam, evo, na dva primjera, da je ne priznaju. Uh-huh. Oni su mali, sitni trgovci i mogu trgovati dok imaju ovakve stranke poput HDZ-a i SDP-a, uvijek se prikrpiti nekome i gledati da iz te koalicije najviše izvučete novaca za sebe kao za njihove srpske novosti koje zapravo pljuju po hrvatskoj državi. Sjetite se natpisa u novostima: lepa njihova, lepo gori. Mislim, i to hrvatska vlada, to Andrej Plenković plaća. HDZ kao takav sam, koliko vam je on prihvatljiv? Ba nema nama. Vidjeli smo da je dakle prijašnji predsjednik stranke Miroslav Škoro rekao da mu je žao što je u izbornoj noći rekao ne HDZ-u samo zbog Andreja Plenkovića. Ma nemamo mi problem sa, niti želimo da imamo mi problem sa Andrejom Plenkovićem ili bilo kome ko će voditi HDZ. To je HDZ-ov problem ko ih vodi i kakve politike taj koji ih vodi provodi i kako mu se moraju klanjati da to bude smiješno gledati na aktualnom satu ili kad se Andrej Plenković pojavi u sabornici, ili nije ni bitno. Kad bilo koji saborski zastupnik HDZ-a gostuje u bilo kojoj emisiji, evo,
vratite sve snimke na svim TV-ima, vjerujte mi, ne može proći intervju da jedno, dva, tri puta ne izgovori ime Andreja Plenkovića. To stvarno, kad gledate iznutra, malo vas straši, to se radi ono stvarno u Sjevernoj Koreji još, da morate u svakoj rečenici spomenuti predsjednika svoje stranke ili predsjednika države. Domovinski pokret ima svoj program od prvog dana, ali za sljedeće izbore imat će 10 gospodarskih mjera, 10 ideoloških mjera i ko se bude uklopio u to, s tim će Domovinski pokret ići u koaliciju. Ali u svakom slučaju, je li govorimo sada o predizbornim koalicijama ili govorimo o postizbornim? Kad govorim za postizbornim koalicijama, Domovinski pokret ide sam. Imaćemo ove manje stranke kao DHSS ili to, ali bit će javnost obavještena. Premijerski kandidat, kad budemo imali sistem da se bira premijera, ko što se bira predsjednika države, predsjednički izbori, Domovinski pokret će imati svog kandidata, to budite sigurni. Znači, ali u parlamentarnoj demokraciji gdje mi ne biramo premijera, pa vidjeli smo što je bilo 2015. godine, premijer je bio čovjek, uopće nije bio na listi nigdje, nije bio ni zadnji na listi, ali predzadnji, pa je bio premijer. Znači, Domovinski pokret može dobiti izbore i dobiti 76 mandata i staviti Sandru Križanić da bude premijerka. Prema tome... Ne bi ja, hvala. ali to je to. Znači, ko ima većinu od 76 ruku, može premijera staviti bilo koga. Prema tome, navlačit se na to i izlaziti kao Sandra Benčić ili Peđa Grbin ili Mostovci koji izlaze s tim imenima, to je zapravo mučenje vode. Ne bira se premijer, nije ovo kancelarski sustav, biraju se stranke, bit će nositelji lista u izbornim jedinicama, koji će nositi, svaki će nositi svoju izbornu jedinicu, i ide se birati ljude. Ja pozivam ovim putem da se ne dogodi više da mora se pitati zašto bi neko s HDZ-om ili sa SDP-om, zašto ne bi neka stranka koja nikad nije bila na vlasti dobila povjerenje hrvatskih građana i pokazala sasvim drugačiji smjer kako se može voditi jedna država, kako se može poboljšati život u državi, kako se može vratiti na tisuće mladih, ako znamo da je od popisa do popisa 480.000 ljudi napustilo Republiku Hrvatsku, ko će se uhvatiti u taj koštac, probati te ljude vratiti u Republiku Hrvatsku, da pokažemo jednu sasvim drugačiju politiku nego što gledamo ovu HDZ-a i SDP-a, a rekao sam na primjerima biranja ustavnih sudaca ili svega, da su oni zapravo isti i da se oni vrlo lako dogovore kad njima treba. Da, posao vraćanja ljudi će biti najteži izazov, ja mislim, za svaku. Ali to treba biti prvi izazov. Prvi izazov nam to treba biti, kako vratiti ljude u opustošena mjesta, u opustošenu Slavoniju, opustošenu Banovinu, opustošenu Liku. Da, to treba biti prvo. Što nam znači država ako je izgubimo demografski? Ja sam rekao to jednom prigodom neki dan kad sam bio u Dalmaciji. Što mi znači Pelješki most ako za 30 godina neće ili 50 godina neće biti Hrvata u Hrvatskoj? Što mi znači Pelješki most? Vjerujte. Što mi to znači? U subotu smo imali zanimljivu priču, točnije javljanje iz područja Banovine, gdje je Bedrenica poharala prošle godine sve. Još uvijek čekaju naknadu za svoje krave koje su im uginule. Sad se dogodila svinjska kuga u Slavoniji. Mislite li da doista selo izumire kao tako? Nažalost, Slavoniji se dogodilo, pa i Banovini, prvo se dogodila HDZ-ova kuga. Prvo su oni počistili masu ljudi koji su pobjegli prije ove svinjske kuge koja je došla, a rekao sam po zadnjem popisu stanovništva koliko je ljudi napustilo, 141.000, mislim da je samo iz Slavonije otišlo ljudi. To je jedna druga vrsta kuge za koje nema cjepiva osim izbora. Izaći na izbore i glasati i ne da takvima glas. Ali što se tiče svinjske afričke kuge, ni tu ministarstvo nije reagiralo pravovremeno, na vrijeme, sa mjerama. Puno više je se moglo napraviti, gdje su, mi imamo i veterinara u svojoj stranci, gdje su govorili da je zakašnjelo bilo jedno par mjeseci, da gospođa ministrica Vučković nije reagirala. Srbija je prijavila u drugom mjesecu pojavu svinjske kuge u Srbiji i BiH je isto u tom negdje periodu prijavila.
vi ste trebali odmah zatvoriti, znači, prijevoz stoke, svinja iz tih država, mm-hmm, i trebalo je ići na odstrel divljih svinja, jer oni su prenosnici zaraze. Ali vi bi se onda morali zamjeriti lokalnim moćnicima koji drže zapravo lovišta po Slavoniji i morali bi njihova lovišta zapravo streliti divlje svinje. Oni su radije, njima je radije doći u Gundince ili u Otok i poubijati ljudima po 100 svinja. To im je lakše napraviti, zamjeriti se jednom čestitom, poštenom seljaku, nego se zamjeriti lokalnom moćniku koji drži lovišta. Ali i tu se ne bi želio da neko misli da pričam išta iz mržnje. Mislim da sam na svom svjedočenju majoru Kosa u Osijeku cijeloj javnosti pokazao zapravo razlike među hrvatskog branitelja i jednog agresora, gdje sam mu rekao ja ti to opraštam. Ja to stvarno mislim i nikad ne govorim iz mržnje, ali je indikativno da svinjske kuge nema u Pačetinu, u Negoslavcima, u Boboti, u Trpinji, u selima, u hrvatskim selima, nastanjena pretežito sa srpskim življem, da tamo nema svinjske kuge, a ljudi se bave svinjogojstvom. A zanimljivo je da u ovim drugim selima ste došli i potamanili svinje, da niste ni napravili nalaz, da niste izvadili krv, da nisu došli rezultati toga, nek ste došli i potamanili svinje ljudima po 150 svinja i te ljude bacili na koljena. Drago i to je zanimljivo. Drago mi je da ste to sad izgovorili, jer sam dobila nekoliko mailova i poruka, ali da ne bi ispalo da ja nešto impliciram. Drago mi je da ste to izgovorili. Dakle, vi imate tu informaciju da u selima gdje žive većinom pravoslavni stanovništvo nije bilo eutanazije svinje. Da. I tu se vidi politika, tu se vidi ta trgovina HDZ-a i SDA. I to se vidi na najbrutalnijem načinu, znači kod jednog virusa ili kod jedne pojave koja se dogodila i koju niko ne negira. Ali zanimljivo je da u njihovim selima nisu ulazili veterinari. Svjedoci smo i vi i ja, smo iz medija čitali da se iz Pačetina, kojeg sam spomenuo ovdje, prevozile žive svinje i kamion je doživio prometnu nesreću i te svinje su se razbježale tamo u Osječko-baranjskoj županiji. Znači, prevoze se žive svinje iz srpskih sela, a zapravo su mjere suzbijanja svinjske kuge i zabrana prometa. Vidite da nisu ista mjerila za sve. Nisu ista mjerila za sve. I tu se vidi taj trgovački narativ Milorada Pupovca, gdje on uvijek istrguje za svoje potiho, di se to ne vidi, di se to ne čuje. Ali nisu naši seljaci i naša Slavonija, pa poznaju se ljudi između sebe. Pa na kraju krajeva, ja sam rekao, ja uopće ne govorim iz mržnje, niti želim da poubijaju svinje ni u Pačetinu, ni u Bobotinu, ali ne želim da me ne poubijaju svinje ako nema potrebe ni u Gundincima, ni u Otoku, ni u Cerni, niti bilo gdje drugdje. Dobro, je li time profitirala tvrtka Grlića Radmana pa ste tražili njegov opoziv u Saboru? Pa tražili smo opoziv, ali kajem to više postalo da možete tražiti svaki dan opoziv jednog ministra koji Plenković stavlja. Pa vidite da je promijenio u svojih 7 godina preko 20 i nešto ministara. Neke je USKOK promijenio koje je smio, a neke je sam Andrej Plenković pod pritisku novinara i oporbe morao promijeniti. Ide opoziv Grlića Radmana. Vi zaboraviti 2 miliona i nešto eura upisati u imovinsku karticu. Bože dragi moj mili, ja ne mogu vjerovati. I sad vi to recite ljudima, mladima, recite i kad to čuju u medijima, pa što će misliti? Da neko zaboravi 2 miliona kuna? Pa ne mogu zaboraviti 2 eura u džepu ako nekome, onoj bakici, ako ide kupiti kruh, jer nema ni 2 eura da ima. A ne da 2 miliona eura ne stavite. To nije kazneno djelo, da se mi razumijemo. To nije kazneno djelo. On je dobio dividendu iz firme. Moglo bi se raspravljati odakle firma, kad je nastala. Moralno, da. Da. Ali ovo je moralno pitanje da toliki novac vi zaboravite, da ga ne stavite u ovo, a ja doživljavam ljude koji se borili, koji umiru sa 57 godina, da ubiti nema za spomenik napraviti i da nemaju grobno mjesto da staviti. Gospodine Mlinarić, hvala vam puno za danas. Hvala vama i lijepi pozdrav.